11 osumnjičenih idu u remetinički zatvor i ondje će biti 30 dana zbog mogućnosti da utječu u svjedoke u ovom kaznenom postupku. Dva saborska zastupnika, Vinko Grgić i Dražen Barišić, u DORH-u će biti sutra ispitani, a onda će pred suca istrage. Prvi osumnjičeni u ovoj korupcijskoj aferi je Krešo Petek, koji ima firmu koja se bavi instaliranjem energetskih postrojenja. DORH će pokušati dokazati da je on išao sa velikim mitom od 270.000 eura prema predsjedniku uprave JANAF-a Draganu Kovačeviću. Kovačević je drugo osumnjičeni i navodno je primio to mito kako bi namjestio Peteku više milijunske poslove. Krešo Petek išao također i na lokalne razine sa potkupljivanjem. Tako će DORH pokušati dokazati da je potkupio i Dražena Barišića, gradonačelnika Velike Gorice, inače saborskog zastupnika HDZ-a, kako bi mu ovaj namjestio poslove za održavanje javne rasvjete i također za izradu pročistača nečistih voda. Osim toga, išao je i prema gradonačelniku Nove Gradiške iz SDP-a, Vinko Grgić. Navodno je primio od Peteka 100.000 kuna, odnosno 13.000 eura, da mu ovaj namjesti posao za izgradnju solarne elektrane.